nalikuje na Ustašku. Što su novosti? Tjednik? Čiji je to tjednik? Srpske novosti. Nemam pojma, zaista. Ja sam vidio razno razne tipove s kokardama i sa ovim onima. Mi smo jasan stav politički izrekli, zauzeli u više navrata, artikulirali i priopćili hrvatskoj javnosti da smo protiv svih totalitarizama. I nacizma, i fašizma, i komunizma, i svih ideologija takvog značaja. Dakle, to nas uopće ne zanima. Prestanimo se već jednom baviti prošlošću. Prestanimo više kontaminirati hrvatsku javnost i hrvatske građane sa onima koji su iza nas. Temelj hrvatske države je Domovinski rat. Temelj hrvatske države su hrvatski branitelji. Idemo sad razgovarati što moramo napraviti da bi sutra Hrvatska bila uređena država i naša djeca ne bi selila iz ove prekrasne zemlje. Gospodine Kovačić, je li to vam sporno ako se pokaže da je to autentična fotografija i takva kapa? Pazite, bili smo cijeli dan na ovim pregovorima na vijeću za suradnju. MOST će dati svoje mišljenje vezano za to, jednako kao što vam je da i za stav o ovome gospodinu Ostojiću. Ok. Hvala lijepo. Hvala lijepo.